1, 2, test, proba, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 5, 6, 12, 18, proba! Ja ću na dalmatinskom ili na zagorskom? Ba, sad sve veća trema. Da, da, da. Još jedan put, evo, treći put će biti bolje. Od Božića do Božića ima godina, zna? Ne znam dalje. 3. Jel smijem raditi neke solo ekspresije s rukama i to? Da, absolutno. Fakat? Da. No kaj ja znam? Rezat ćemo. Driving home for Christmas. Ding, ding. Kako ide tekst će? Božić bijel i začar. E, ne smije se ponavljat ak neko veli ili to boš hvala rekao, ako velam isto pjesmu kod Dženko. Moje ime je Dženko Bukun, sviram bas gitaru u grupi Desperado. Ja sam Luka Horvat i sviram bubnjeve u Desperado. Ja sam Kristina Škrljac i pjevačica sam u grupi Desperado. Ja sam Ivan Sedak Benčić, vokal i perkusionist u grupi Desperado. Ja sam Matija Filipčić, sviram harmoniku i klavijature u grupi Desperado. Moje ime je Kristijan Sinković, sviram gitaru, klarinet, saksofon, ponekad i klavijature u grupi Desperado. Moja omiljena božićna pjesma je Tiha noć. Pjesma starija više od 200 godina, ne znam točno ko je napisao. U meni budi nekakav osjećaj zajedništva, mira, sreće, ko što treba biti za Božić. Moja omiljena božićna pjesma je Zvončići. Moja najomiljenija božićna pjesma je Bijeli Božić od Olivera. Božić bijel i začaran. Volim taj duh Božića, krug obitelji, najboljih prijatelja, kolega iz benda, super okružje, atmosfera, mrak, klopa, cuga, super. Moja omiljena božićna pjesma je Bijeli Božić od Olivera Drogojevića, zbog toga jer sama pjesma govori o Božiću. Omiljena božićna pjesma mi je Driving Home for Christmas, Chris Rea. Moja omiljena božićna pjesma je Tiha noć, ali ne na hrvatskom, nego na njemačkom. Stille Nacht. Moja trenutna omiljena božićna pjesma je Od Božića do Božića od Prve lige. Moja omiljena božićna pjesma je Driving Home for Christmas, jer je, ne znam, baš je onak vesela i obožavam je slušati, uopće nije bitno di sam, šta sam, jednostavno mi je onak je sva neka... Da, u biti spominje se Božić bijel i začaran. Volim čarolije, volim Olivera, nešto lagano, baš u obiteljskom duhu za Božić. Zašto je to moja omiljena božićna pjesma? Zato što sam ja rođena u Njemačkoj i to je bila prva božićna pjesma koju sam ja naučila pjevati na njemačkom i dan danas ju znam otpjevati na njemačkom. Dobro. Stille Nacht, heilige Nacht, alles schläft, einsam wacht, nur das traute, hochheilige Paar, holder Knabe im lockigen Haar. Pa sjećam se jednog Božića kad sam zapravo svirao badnjak s dečkima i nakon toga je baš pao ogroman snijeg i doslovno sam vozio doma za Božić i ono, ugođaj je doslovno takav, tako da super je bilo i nekako mi je postala omiljena pjesma. Driving home for Christmas, oh I can't wait to see those faces.
I'm driving home for Christmas, yeah. Well, I'm moving down the line. Dobro, imaš dosta.